U prethodnom videu sam rekao da je ono posljednja popravka u školi, međutim, dobili smo jednu donaciju od Obladinske banke za ovaj projekat sređivanja ove učionice. Od ovih pet svjetiki, dvije su pravljene bile, a tri su originalne. I sad ćemo njih postaviti u učionicu 43. Ovo učionice je 45 koju nismo radili, ali su ovdje postavljeni svi LED paneli. Ova je učionica sada daleko ljepša, okrećena je i zamijenjeni ovi LED paneli, svi isti. Ovo je učionica 43, tu ćemo zamijeniti svjetiljke. Evo ovdje jedno, 45, remontovano na LED, 230, evo skida Mešrović i Hasanović. Samo ide polako. Znači, moglo je, jel? Jes. Šta je tamo s onim, je li trebalo prosjeći? Ja. E, to, to. Dobro je, sve je dobro. Malo popustiti da može u kost sam. Ova se skida, se remontuje, reci. Ova, samo osada. To, super. I ovdje tako, sve povadite, da je lim sam. Ja. Priključak. Ali posljednje svjetiljke. Hoćemo li još išta vratiti? Ma gore ona utičnica, pa vidit ćemo, hoćemo li to. Moralo bi se popraviti samo. Ko će? Pali nam led cijevi, ovi metar i pol još. 4 komada da ovo sve završi. Neka, neka, tu kad uđe poklopac. To mora visiti. Eto, stavi sjelce. Dobro je. Skinut ćemo ovu upravljenu svjetiljku u učionici 43. Jedna od pet još preostalih i stavit ćemo svjetiljku TU 230 LED. Mjerenja, učiš. Vidite da. Skinimo. Sijalke skinu. Da te ne smeti. Dobre. Da se ne kupelja, vidi na prvu kupu. Da se ne kupelja. Radi se. A vidi, poni ovako bušati. Drži te. Ti što pravi krabu? Nisam. Otak už igrao sad. Malo da... Ima li tu drugi dio? Onda sjeti. Idemo i ovu svjetiku pravljenu. Još četiri su ostali. Ovo
odreći tu. A, vidi gdje je tu stavljeno, gleda. Morat ćemo nešto raditi. Bušiti ili vidjet ćemo kada skinemo. Preuzim. Kao prostor ovdje, ne znam. Evo. Ne. Zamijenjena je peta. Još je ostalo četiri ove pravljene svjetike. Ugas. Dobre. No, gdje ostavi tu njemu, izdrži je. Ajde. Na prijednice je gotovo. To je pa nas je dobro. Kako se? Izvršili smo zamjenu svjetiljki i ovo je stanje poslije te zamjene. Nema više pravljenih svjetiljki, sve su te u 230 LED. Osim ove, nemamo više svjetiljki. Ova bi svjetiljka bila prva sljedeća za zamjenu. To bi bilo sve za danas.